spominjali ste Međimurce u svojem uvodnom govoru, oni imaju proračun od 350.000 kuna i puno više klubova i puno više natjecanja nego Varaždinski savez. Da li vi to najavljujete, znači značajno smanjenje proračuna Varaždinskog saveza? Pa evo, velim da je proračun za 2011. bio prognoziran, odnosno 701.000 kuna, da će proračun za iduću godinu biti sigurno smanjen za 200.000 kuna, što je sigurno puno u odnosu na ovo vrijeme u kojoj živimo. A dajte mi objasnite zbog čega treba još 200.000 kuna gore na onaj novac koji troše Međimurci s više klubova i više natjecanja? Nisam kompetentan da trenutno govorim, znači o tome moram vidjeti ovoga, ne znam stvarno koliko je proračun Međimurske županije. Ja sam samo dao jednu komparaciju, znači neki vele da u Međimurju nas uspoređuju, ja sam samo dao neku komparaciju kakve su tamo kotizacije i to, tako da sigurno treba pogledati relevantne činjenice i sve ono što ćemo moći da izađemo u susret, izaći ćemo susret svim članicama da imaju što manje troškova. Recite, da li se može očekivati otvaranje Varaždinskog županijskog saveza prema javnosti, prema medijima? Da li možemo očekivati pozive za medije na izvršne odbore? Pa, sigurno da ćemo i na tome poraditi. Ja nisam ni osjetio da je do sad bio nešto zatvoren, ali evo, sve sugestije koje su dobrodošle, ja ću ih uvijek izmotati. Još mi samo interesira, NK Varaždin nema svojega predstavnika u Skupštini Hrvatskog nogometnog saveza, iako se bilo govorilo o tome. Tako je, znači ja sam prvenstveno kad sam obavio razgovor sa predsjednikom nogometnog kluba Varaždin, gospodinom Horvatom, rekao sam koliko idemo zajedničkim kandidatom, da njih pripada mjesto do predsjednika iz člana Skupštine, pošto su oni rekli da ne, da oni će imati svog kandidata i da će oni imati oba dva kao člana Skupštine i da će oni pobijediti. Ja sam s onim ljudima koji su mislili da da dobro radi ovaj savez, smo složili jednu ekipu i tu smo u potpunosti poštivali instituciju, dali smo mjesto do predsjednika, ukoliko bude mogućnost da novi predsjednik, odnosno ja, participiram u izvršnom odboru Državnog Hrvatskog nogometnog saveza, postoji mogućnost da će zamjenski član u skupštini biti baš gospodin Janš. Tome će odlučiti izvršni odbor. Hvala lijepa.